ukoliko baš ti se želiš naučiti kako raditi u ovom Lichtburn programu, ukoliko te zanimaju neke osnove rada s ovim programom i rada sa laserom, prati ovaj kanal. U narednim videima ćete moći saznati upravo to što trebate kao početnik znati, kako koristiti određene alate, kako napraviti neke poklone, privjeske, oblike i tako dalje. Prije svega pritisni subscribe, pretplati se besplatno na kanal. Lijep pozdrav svima i dobrodošli na naš kanal, dobrodošli u današnji video, početni video da tako rečemo, gdje ćemo danas naučiti kako nešto napraviti jednostavno. Naučit ćemo se koristiti neke osnovne alate ovdje s lijeve strane i također koristit ćemo neke od ovih alata koji se nalaze koji su horizontalno poredani, pa ostanite sa mnom u nastavku i naučite neke osnove za početak. Mislim da je najlakše da krenemo sa nekim običnim privjeskom, da tako rečemo. Pa evo da vidimo, znači želite napraviti jedan privjesak za ključeve. Ok, ovdje lijevo pogledate kakve alate imate. Imate da crtate, kao početnicima je bolje da koristite ove dole alate gdje su već gotovi oblici da ne morate ništa crtati. I odlučite se hoćete li da imate ovakav oblik privjeska ili okrugli. Ajde, ja ću prvo uzeti ovaj kvadrat odabrati i sad ću nacrtati jedan pravougaonik. Možete vući linije kako vi želite, odnosno praviti oblike kakve vi želite. Hoćete ovakve, uže, šire, hoćete da bude kvadrat ili da bude pravougaonik i tako dalje. Ja ću uzeti sad opet strelicu i sad uzmemo ovako i delete označimo da to obrišemo jer nam ne trebaju toliki. Evo uzet ću znači ovo da je oblik mog privjeska željenog. Ovdje gore imate širinu i visinu. To možete ručno napisati. Evo, trenutno širina ovog nacrtanog pravougaonika je 104 mm ili znači 10 cm. Postavim se, ne želim toliki privjesak, znači ja ću smanjiti, stavit ću da mi je 60 mm. Sad mi ne paše ovaj oblik. Znači želim da mi bude više kao pravi pravougaonik. Sad to ću regulisati sa smanjivanjem visine do željenog oblika. Ok, ja ću reći da mi je ovo sasvim ok. Sad, znači da bi dobili pravi privjesak treba nam još jedan ovdje kružić, naravno da laser iskruži gdje bi mogli svoje ključeve zakačiti. To ćemo uraditi na sljedeći način. Odaberemo ovaj krug ovdje, nacrtamo ovdje mali krugić pored. I sada vidimo, opet odaberemo strelicu, vidimo koje je on širine i visine. Piše da je širina 12 mm, a to je nešto skroz malo, a reći ćemo 25 ćemo staviti, na primjer. Pardon, nije 52, nego ćemo staviti 25 mm i znači da bi dobili pravi krug moramo staviti visinu da je ista. Sad vidite da je to naspram ovog pravougaonika, odnosno željenog privjeska, poveliko. Sad želim vam pokazati s ovim da ne morate samo ručno gore upisivati. Sad možete uzeti ovdje strelicu i ovo jednostavno smanjiti i prebacite to u ovaj ovdje privjesak. Jer vam djeluje još uvijek veliko. Sad opet smanjite. Ok, to je primjer samo. I postavite gdje želite. Najbolje ovako ovdje u ovaj ugao. Ok, to imamo znači da laser reže. Sad želimo nešto napisati unutra. Stavit ćemo na primjer home. Ok. Opet to smo znači odaberemo ovaj A, dobijemo prostor za pisanje i pišemo šta želimo. Kad smo napisali šta želimo, odaberemo strelicu i s pomoću strelice ustavimo gore ovaj tekst naš u željeni prostor. Vidimo da je veliko. Znači opet ovako jednostavno smanjimo do željene veličine, odnosno do željenog izgleda. Evo ga, tu smo postavili. Sad, da bi bili sigurni, na primjer želite staviti to na sredinu. Ako želite biti sigurni da je na sredini, pritisnete ovako kada je ova
ovaj tekst označen. Pritisnite još na tipkovnici tipku s koja pokazuje strelicu nagore, držite je i sa lijevim klikom označite i ovaj pravougaonik okolo. Sad imate sve označeno. Sad odaberemo ovaj ovdje dio, ovaj alat. Pokazat će vam se više opcija. Imate ovako, poravnaj po središću, poravnaj također po središću na sredini i odozdo da vam bude na sredini. Poravnajte lijevo, poravnajte gore, poravnajte dole i poravnajte desno. Znači uradite kako vi želite, odnosno da dobijete, imate ovdje centar. Ovo je baš da bude na centru i sa svih strana, vidite. Ovo je da se poravna gore, dole, malo drugačija je sredina, a ovo je baš centar. Evo ja ću uzeti ovdje da mi poravna po centru i samo OK. U redu. Sada kada smo dobili ovakav izgled, sad želimo, na primjer, da nam ovo bude popunjeno, odnosno da ovo neće rezati. Znači ne želimo da nam ovo izreže, želimo da nam ovaj natpis napiše. Sad to želimo, odnosno trebamo odvojiti od ovog ostalog dijela, jer vidimo sve je crne boje. Ta crna boja se nalazi ovdje na desnoj strani i imaju neki brojevi i neke vrijednosti koje ćemo objasniti. Dakle, sad označite samo ovaj tekst. Stavimo ga drugom bojom, uzet ćemo 0,1 plava. OK. I znači to bi trebao biti gotov proizvod, odnosno gotov privjesak. Sada se malo poigramo ovim brojevima i objasnimo šta znače. Imate znači ovu crtu, ovu crnu boju, broj 00. Tu vidimo da je ta crna boja ova okolica i ovaj krug. Znači to treba da reže. Moj laser kojeg sam imala je Schutzhund bio S9 5,5 W izlazne snage i za njega je otprilike trebala ova jačina 300, 95% je maksimalna moć, a hitrost, odnosno brzina lasera je 300 i uglavnom je trebao prelaziti nešto 5 puta. Sad, odabrali smo da ovaj natpis piše plavom bojom, odnosno odabrali smo tu boju 01, tu dole smo našli u alatima, odnosno u bojama, smo odabrali 01 plavom. OK, i ovdje piše crta. Sad kad mi ovo odaberemo, vidimo otvore nam se neke opcije. Ovdje uzmemo zapuni, odnosno pod našem naravno da zapuni, odnosno ispuni ovaj natpis. Ovdje imamo da je automatski postavljeno 6000 brzina i 20% moć. Ajde, ostavit ćemo brzinu, bar za moj laser je pasalo i može i tako, može je bilo 5000 mogu, na primjer, ali evo ostavit ćemo 6000, ali ćemo pojačati maksimalnu moć lasera. Stavit ćemo, na primjer, 72% jednom da pređe. I sada vidimo, ovako možemo ovo označiti, imate ovdje gore u horizontalnim alatima jedno ovako ko monitor i to kliknete i sad vidimo kako to izgleda. Ovdje imate, vidite, ove crvene linije, znači kako će se laser kretati. Ovo home vidite kako će izgledati, kako će biti popunjeno. A na primjer, ako ovdje umjesto ovog zapuni ostavimo crta, da vidimo sad kako će izgledati, sad će vam biti ovako. Znači ova slova neće biti ispunjena, ona će samo biti napisana. Ali mislim da je ljepše ovako na privjescima da se nešto ispuni. OK, i znači sad to ovako izgleda home i ovdje imate koliko će ovaj projekat trajati, znači u ovom slučaju 3,48 razdalja reza. OK, i vidite ovdje možete vidjeti kako će to ići. Laser će prvo ovo uraditi, 5 put prijeći, pa će onda ovu okolicu uraditi, nacrtati, pa 5 put prijeći, da je izreže, jer je potrebno znači napraviti, odnosno to izrezati, da dobijemo u ruci taj privjesak naš. I kada pređe tu okolicu, onda će napisati. Samo uvijek je bolje, preporučljivo je da prvo laser sve ispiše, pa onda da reže. Evo u ovom slučaju ja nisam zamijenila,
ali nije toliko ni neki zahtjevan projekat, tako da neće biti problem ni ovako da odradi. Da vidimo, to je laser, znači na taj način će to odraditi. A da želimo zamijeniti, da ide prvo da piše, samo uzmemo s lijevim klikom i gore to zamijenimo. Prvo je da ide da ispuni, na kraju da reže. Hvala vam za gledanje ovog videa. Ako vam je bilo od koristi, ako ste nešto novo naučili, pritisnite like na ovaj video, komentarišite ukoliko vas nešto zanima i naravno pretplatite se besplatno na kanal. Svako dobro!